Dame i gospodo, radijski magovi, niste ni svjesni kakvo ste blagovi kroz cijelu godinu isporučivali, dok ste noćima u studiju bivali. Nešto je stvarno, nešto je fake, sve je nominirano za piece of cake. Otvori uši i slušaj mozgom, ovo je bolje od seksa sa rozgom. Idu džinglovi, sviperi i poneki break. Dobro nam došli na Piece of Cake.